Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u Zlatnu dolinu. Evo ženo iz šećera, s naše njive. Prije upotrebe pažljivo pročitati deklaraciju šećera. Za obavijesti o sjetvi šećerne repe i nuspojavi dobre zarade, upitati najbližeg uspješnog poljoprivrednika ili agronoma sladorane. Prijedlog zakona o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima u Udruzi Život ističu da je pune logičnosti o kojima ovisi 160.000 OPG-a u Hrvatskoj. Drže da je zakonski prijedlog administrativni akt koji u većem dijelu sadrži samo administrativne odredbe i kazne te niz nelogičnosti, nepravilnosti i neusklađenosti s ostalim zakonima, te da su ga pisali ljudi koji nisu u doticaju s poljoprivredom. Sa svojim zahtjevima pismeno će se očitovati prema resornom ministarstvu, vladi i predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović, jer, kažu, žele da se zaustavi ovakav način kreiranja poljoprivredne politike u kojoj se još uvijek ne zna tko će i kakvu hranu proizvoditi, s koliko hektara zemlje Hrvatska raspolaže, a sve zbog nepostojanja strategije razvoja poljoprivrede. Nakon što su u Zagrebu održali sjednicu s članovima udruge, u Osijeku je udruga OPG-a Hrvatske život iznijela svoja mišljenja i stavove po pitanju prijedloga zakona o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima koji je protekli tjedan bio na čitanju u Saboru. Postoji jedna izreka koja kaže da put prema paklu vodi da je popločen dobrim namjerama. Mi uopće ispred udruge život ne sumnjamo da je i ministar i ministarstvo imalo itekako dobre namjere pri donošenju prijedloga nekoliko zakona, čitavog seta zakona. Mi trenutno govorimo o Zakonu o obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu. Međutim, tu je i Zakon o poljoprivrednom zemljištu, Zakon o nasljeđivanju, Zakon o Hrvatskoj poljoprivrednoj komori. Dakle, niz zakona koji izravno utječu na život obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, na ljude na selu, na njihov opstanak i ostanak. Sve je suprotno od onoga što smo mi smatrali da taj zakon treba biti. Naime, vi čak iz tog prijedloga zakona ne možete jasno iščitati što je to uopće obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo. U udruzi si daju za pravo komentirati zakon o OPG-u jer, kako su istaknuli, njihova udruga danas broji 450 članova, čija je prosječna veličina posjeda 55 hektara. To u konačnici znači da udruga OPG-a u Hrvatskoj danas obrađuje 20.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, 13.000 manje od zemlje koju obrađuju tvrtke iz koncerna Agrokor. I možemo slobodno reći da smo im doista predstavnici jednog obiteljskog gospodarstva kako smo zamislili da bi bilo nositelj poljoprivrede u Hrvatskoj danas, ali pogotovo u budućnosti. A oni zamišljaju poljoprivredno gospodarstvo koje može i mora živjeti od svoga rada. Zakonom zaštićeno ili bez njega, jer istaknuto je u nekoliko navrata nepostojanje takvog zakona o OPG-u u drugim razvijenim zemljama u kojima se zna što i kako se radi. U Hrvatskoj je ipak stanje u poljoprivredi takvo da je nužno donošenje ovoga zakona koji, prema mišljenju udruge Život, treba imati središnju ulogu, a svi ostali zakoni, kao što su Zakon o poljoprivrednom zemljištu, Zakon o nasljeđivanju ili pak Zakon o Hrvatskoj poljoprivrednoj komori, njemu trebaju biti servis. Ono što je posebni problem kad govorimo o cijelom setu zakona, a napose o Zakonu o obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu, je taj što mi nismo donijeli strategiju razvoja hrvatske poljoprivrede. Mi ne znamo koliko Hrvatska danas proizvodi hrane, koliko ima zemljišta poljoprivrednog na raspolaganju, ne znamo koliko hrane trebamo proizvoditi za 5 ili 10 godina. Dakle, nedostaje strategija, a donose se zakoni koji bi trebali ostvariti te neke ciljeve koji uopće ne postoje. Iz nijedne odredbe predloženog zakona o obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima ne može se iščitati gdje će hrvatsko obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo biti za 5 godina, koliko će ono proizvoditi hrane, koliko će ljudi zaposliti, koliko će ljudi ostati ili osnovati nova gospodarstva i, na kraju krajeva, što to znači općenito za naš ruralni prostor i za naše selo.
U udruzi su mišljenja kako prijedlog zakona trenutno kao takav ide na ruku samo jednoj interesnoj skupini koja neće biti ovršena, dok druga može biti i dalje i blokirana i ovršena zakonu usprkos. I u jednom članku stoji da će itekako moći biti ovršen na određenim sredstvima. Nažalost, ostala je ona odredba da mu se može ovršiti cjelokupni iznos poticaja koji je dobio od države i još niz nelogičnosti, možemo reći čak i nepravilnosti, da budem tako grub, neusklađeno sa ostalim zakonima, na primjer sa zakonom o obitelji, a govorimo o obiteljskom poljoprivrednom gospodarstvu. Dakle, jedan zakon koji je po našem osobnom mišljenju iz udruge Život napravljen u takvom prijedlogu da bi zadovoljio samo formu bez ikakvog sadržaja i bez ikakve vizije. Mi nismo protiv ovoga zakona, da pače u našem programu je da bi taj zakon u Hrvatskoj bio nužno potreban, iako u okruženju nema ni jedna zemlja, ali smatramo da smo trebali, iako smo inzistirali, sudjelovati u kreiranju toga zakona. Još uvijek postoji mogućnosti, ali treba biti i volje s druge strane da sjednemo sa našim stručnim timom i sa druge strane ljudima iz ministarstva koji su taj zakon, prijedlog zakona, pardon, kreirali. Smatramo da su to bili pravnici, da to nisu bili ekonomisti, da to nisu bili stručnjaci po pitanju poljoprivrede i ljudi sa znanjem iz obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava po onome što smo u tome i pročitali. Drže da bi prijedlog zakona o OPG-u između dva čitanja u Saboru trebao biti izmijenjen i to čak izmijeniti više od pola točaka zbog svih nelogičnosti koje se nalaze unutar njega, a stanje na terenu je potpuno drugačije, te ga donijeti na način da se on neće mijenjati u nekom budućem razdoblju. Apeliramo na ministarstvo da povuče ovaj zakon iz procedure, da doradimo ovaj zakon, da unesemo u njega odredbe koje će doista naglasiti značaj obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva, da donesemo smjernice koliko trebamo proizvesti hrane, tko će proizvoditi tu hranu, gdje će ju proizvoditi i na koji način. Bojim se da bi ovaj zakon doista mogao biti zadnji čavao u lijes obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva u Republici Hrvatskoj. Dotaknuli su se na konferenciji dodjele državnog zemljišta. Prema ovome prijedlogu zakona, kažu, stoji da seljak ne može dobiti u zakup površinu veću od 100 hektara, te da ne može kupiti zemlju veću od 10, a table su danas i 50 hektara. Ograničavajući je to čimbenik koji, kažu, nikako ne sluti na dobro. I smatramo da bi tu zemlju, koja je sad još uvijek u zakupu, trebalo na više godina, do 30 pa i više, dati u zakup, ali najbolje da se proda obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Isto također tražimo i reviziju državnog poljoprivrednog zemljišta kod ovih velikih. Evo slučaj Agrokor, što se desio. Nama svima je nepoznanica šta će biti s tom zemljom koju je uživao Agrokor, na kontu čega je on dobivao te silne kredite, a naši seljaci su ostali uskraćeni i nisu mogli zbog spomenute koncesije dobiti tu zemlju koja je data velikima. U nizu zahtjeva je i onaj o korištenju pošumljenog državnog zemljišta. Traže reviziju od 1990. godine do danas, a samim time i da onaj koji pošumljuje ima pravo prodati, a ne da to nakon odrađenog posla pripadne Hrvatskim šumama. Najavili su i pismeno očitovanje resornom ministarstvu, Vladi Republike Hrvatske, ali i predsjednici Kolindi Grabar-Kitarović. Ovogodišnja 71. kampanja je pri kraju. U pogonima Županjske sladorane režu se posljednje količine slatkoga korijena. Na razini Viro grupacije prerađeno će biti 900.000 tona šećerne repe. Količine očekivane jednako kao i rezultati kada je riječ o prinosu. Karakteristika ovogodišnje kampanje je sadržaj šećera u repi. Jednako tako i neujednačena digestija. U prosjeku se kreće oko 16, no na nekim područjima zabilježeno je i rekordnih 20%. U pogonima sladorane režu se posljednji korijeni slatkoga korijena. Kakvi su rezultati? Jesu li isti kao što su bili na početku? Može li se reći da je i ova kampanja jedna od boljih unatoč suši i svim problemima?
možemo reći, evo sada kad se približavamo samom kraju kampanje, da će rezultati biti upravo onakvi kakvi smo očekivali i kakvi smo procjenjivali, tako da će i količina repe koju smo očekivali, a to je nekih 460 tisuća tona u ovogodišnjoj kampanji, što u Županji, što preko 430, 440 u Virovitici, što daje ukupno nekih preko 900 tisuća tona koje smo i najavljivali na samom početku kampanje, biti ostvareno. Međutim, ono što još više veseli, to je sadržaj šećera koji smo imali u ovogodišnjoj kampanji u korijenu šećerne repe, koji značajno prelazi onaj standard od 16, tako da će biti negdje iznad 16,60 prosječno gledano. Dakle, prinos samog šećera po hektaru bit će negdje oko 10 tona, što procjenjujemo u ovoj godini koja je bila u većem dijelu godine, u onom ljetnom periodu, nepovoljna za samu šećernu repu što se tiče suše koja nas je pritiskala u onom kritičnom periodu, dakle u 7. i 8. mjesecu, možemo stvarno ocijeniti kao odličan rezultat. Koliko će biti šećera u konačnici? Pa, obzirom i da je sama kvaliteta šećerne repa bila na jednom visokom nivou, dakle ako gledamo ove kvalitativne parametre, kali, natri, alfa amino duši, kvalitetni faktor, naše kolege su imale dobru sirovinu za preradu, tako da je sa tim iskorištenjem imat ćemo preko 130-135 tisuća tona koje smo, kažem, isto tako planirali. Htio bih još napomenuti što se same tiče tih vremenskih prilika koje smo imali, da smo imali prema hidrometeorološkom zavodu, dakle prema našim mjernim stanicama, službenim rezultatima, imali smo čak na 7 mjernih stanica zabilježene ekstremne i uvjete suše, dakle na postaji Slavonski Brod ekstremnu sušu, a na područjima Pitomače, Legrada, Slavonskog Šamca, Županje, Iloka i Vođenaca imali smo zabilježene sušne uvjete, tako da će proizvođači koji su osigurali svoje usjeve na tim područjima ostvariti štetu u iznosu 40%, odnosno 80% osiguranih svota, što je evo jedan uspješan rezultat svih aktivnosti koje smo ove godine proveli. Znači, proizvođači će biti u svakom slučaju na dobitku, čak i ovi koji su, evo, kao što ste rekli, zabilježili štetu, no oni koji su imali jako dobre prinose, digestija je, evo, kao što smo čuli, jako dobra, oni će itekako ostaviti u džepu. Je, upravo tako. Ove godine, ako gledamo taj prosjek, on je zadovoljavajući svakako. Međutim, jedna od velikih karakteristika, odnosno najznačajnija karakteristika ove godine, je da su bili ti rezultati u jednom velikom rasponu od, da kažemo, prosječnih rezultata do izuzetno, izuzetno visokih, tako da smo zabilježili i rekordne digestije preko 20, što nismo imali zadnjih 30 i više godina. Imali smo proizvedeni šećer preko 17 tona po hektaru, što je na razini svjetske proizvodnje su vrhunski rezultati, tako da ti proizvođači koji su ostvarili takve rezultate sigurno će ostvariti i financijski uspjeh na tim površinama kao nikada i kao na nijednoj kulturi. Koliko u prosjeku, možete li nam reći? Znamo da se računa po digestiji, koliko bi to otprilike moglo biti? Pa evo, ako znamo da je cijena šećerne repi bila na 270 kuna i ako je bilo proizvođača koji su ostvarili digestiju koja je i preko 300 kuna i ako to pomnožite sa 90 tona, onda dolazite do prihoda od preko 25-27 tisuća kuna samo sa čistim dobitkom od repe. Međutim, tu je još i poticaj, osnovni poticaj, tu je još poticaj za repu, tako da to su stvarno rekordni financijski rezultati. Naravno da su i troškovi na repi viši nego na drugim kulturama, međutim, kada se gleda ukupno sama ta dobit, sigurno da će naši proizvođači biti zadovoljni. Naravno, ako gledate samo prosjek, znači prosjek će biti iznad 270 kuna, dakle iznad one početne cijene, a prinos, dakle, znači negdje oko 60 tona, ako imate 55-60 tona, pomnožite sa 275-280 kuna, prosječno dobijete vrlo jasnu sliku koja kultura je najisplativija. Sve vam ovo ide u prilog, naime vi paralelno s preradom idete i ugovaranja, a zadovoljan poljoprivrednik svakako stavlja potpis na ugovor. Iako se mora naglasiti da je Sladorana uvijek bila na toj relaciji sa kooperantima, što ste isticali, vrlo korektna. Zapravo nastojali ste ispoštovati sve do kraja. Naravno da se već sada vidi u ugovaranju
zadovoljstvo proizvođača, tako da gotovo svi proizvođači koji su ove godine proizvodili repu, uzeli su već gnojivo, napravili ugovor ili su u tijeku sastavljanja ugovora, tako da smo negdje sada već preko 60% ukupnog ugovaranja, a što se tiče samih naših OPG-a, to je već skoro na 80% od planiranog, dakle na razini ako ćemo gledati ovu godinu. Međutim, ja se nadam i vjerujem da se vraćaju neki proizvođači koji do sada nisu ili iz nekog razloga nisu imali površinu ili su prije 3-4 godine odustali proizvodnje repe. Vidim da se vraćaju, vidim njihova imena što me posebno raduje i drago mi je evo, da se taj naš bazen proizvođača ponovo širi, odnosno da imamo ono što smo uvijek priželjkivali, dovoljan broj proizvođača da bi mogli u jednom redovitom plodoredu održavati sigurnu i stabilnu proizvodnju i dizanje ove proizvodnje koju smo najavili prije još 2-3 godine kad smo napravili onaj program 70 tona i 17 digestiju, kada mnogi nisu vjerovali u to i kada su rekli da su to za naše uvjete nedokučivi rezultati. Međutim, evo sad smo vidjeli da značajan broj naših proizvođača je već sada dostigao to, što samo po sebi govori da ako budemo radili na tehnologiji, ako budemo se pridržavali nekih osnovnih tih tehnoloških parametara, prije svega gnojidbe dušikom i zaštite protiv crkospore, da ćemo to dostići. Ono što je isto tako jedna bitna karakteristika ove godine je da smo dočekali kampanju sa jednim uzlaznim trendom digestije, što nismo zabilježili zadnjih 10-15 godina i više, jer do sada smo imali problem sa crkosporom koja je uzrokovala retrovegetaciju, pa iz tog razloga dolazilo do pada šećera. Međutim, mi ovih dana uopće nemamo pad šećera, bez obzira što je kraj kampanje, nego da pače imamo još veće povećanje sadržaja šećera u korijenu. Još samo površine iste kao ove godine ili kakav je plan, koliko ste zacrtali ugovorenih površina za sjetvu? Pa mi smo ove godine imali negdje oko 7500 hektara naše repe. Uvijek napominjem, što se tiče Županje, same sva proizvodnja u Hrvatskoj ugovorena. Naše kolege iz Virovitice su imali također negdje tu približnu površinu, međutim imali su ugovoreno i u Mađarskoj i u Sloveniji. Mi planiramo negdje na razini ove godine, ako ne bude mogućnosti da se ta površina poveća, što se nadamo da hoće. Međutim, evo, ukoliko bi to ostvarili, bili bi zadovoljni, jer evo i drugu, već treću godinu povećavamo rezultate proizvodnje, što samo po sebi znači da hektari nisu toliko bitni. Bitna je kvalitetna proizvodnja, bitni su kvalitetni proizvođači i u tom smislu svi moramo zajedno raditi na tom povećanju rezultata proizvodnje po hektaru, čime sama cijena šećerne repe dolazi u drugi plan, jer se gleda u konačnici zarada po hektaru, što nam je svima zajedno u cilju. Kad govorimo o zaradu, kratko na kraju ovoga razgovora, još poruka proizvođačima što se tiče isplate predane šećerne repe. Kada kreće, kako? Pa mi imamo u našim ugovorima već dugi niz godina iste uvjete koji su čak, moram reći, malo povoljniji nego u europskim zemljama, tako da je polovica isplate planirana do konca godine, odnosno nešto ranije, a druga polovica do sredine drugog mjeseca. Jedan dio proizvođača čak nekada i zahtjeva neke druge dinamike, pa onda izlazimo u susret manje više, međutim nastavimo da se pridržavamo toga našeg ugovorenog dijela, tako da mislim da će ove godine biti isto tako kao i prošle godine. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Ova pčelarska godina bila je prosječna s obzirom na mraz, a zatim sušu. Ukupna proizvodnja kod Kneževića, poznate pčelarske obitelji iz Šiškovaca, bit će oko 20 tona meda. Gledajući trogodišnji prosjek, kako ističe ovaj pčelar, čiji je med ovjenčan brojnim odličima unazad par godina, proizvodnja je manja za oko 30%. Po ukupnoj proizvodnji zadovoljavamo godišnje potrebe za medom u Hrvatskoj. Proizvodnja se kreće zavisno od godine, između 8 i 10 tisuća tona. Ovdje, kod Kneževićevih, poznatih šiškovačkih pčelara, unazad tri godine primjetan je pad proizvodnje. Za 2017. godinu ističu da je bila prosječna. U konačnici očekuju 20 tona meda.
Pa s obzirom na vremenske prilike je bila u prosjeku dobra. Bilo je malo bojaznije od kasnog mraza, ali kod nas do duše ga nije bilo, tako da nam je bagrem opstao i bilo ga je u prosjeku dobro. U odnosu na prošle godine, je li bilo ipak nešto malo manje meda? Da, već 3 godine unazad imamo manje meda, s tim da neke paše budu ono bolja, neka manje, ali u cjelokupnom višegodišnjem prosjeku je ipak manje. 2017. kad se podvuče crta, koliko će ga biti? Pa negdje 70-80%. Ja, tako da je. U količini? A u količini sada kod nas je negdje to blizu 20 tona. Rezultat je to paše Kneževićevih pčela, a s košnicama je na paši po cijeloj Hrvatskoj. Od Iloka pa skroz do Vranskog jezera. Vozimo znači i u Liku i na Banovinu. Gorski kotar još nismo bili, to nam je još želja, ali uvijek nam se preklapaju druge paše, ali u biti cijelu Hrvatsku obiđemo. Koji su medovi najtraženiji? Pa najviše cvjetni med, znači livatski, naš slavonski, dosta i ličkog traže, bagrem, šumski medljikovac med od hrasta i dosta kadulja je, potražnja i za kaduljom. No unatoč svim spoznajama o važnosti unošenja meda u organizam, Hrvati baš nisu medoljupci. U Njemačkoj primjerice svaki građanin godišnje u prosjeku pojede 1 kg meda. U cijeloj Europi pak od 3 do 8 kg. Unatoč šarolikom tržištu kupci ipak cijene domaće i nastoje kupiti med izravno od pčelara. Da, to smo primijetili pošto idemo svugdje na tržište i po sajmovima i po tržnicama, da se povećao broj kupaca koji traže domaće, izvorno domaće i hrvatsko. Iako je uvozni jeftiniji, ali je ljudima upitne kvalitete, još uvijek ne znaju iz koje zemlje potječe, jer je po zakonu dovoljno još uvijek navesti samo da je iz EU-a i zemalja koje nisu članice EU-a. Tako da kupac uopće ne zna stvarno porijeklo meda. Vi svoj med prodajete u cijeloj Hrvatskoj? Da, skroz. Baš u cijeloj imamo pokrivenu mrežu prodavača koji prodaju za nas. Obilazimo sve sajmove, tako da smo, što se tiče prodaje, svu našu proizvodnju prodamo bez problema. Razlog je i kvaliteta koja je potvrđena brojnim odličjima koje Kneževići drže na vidnom mjestu. Dugi niz godina bave se pčelarstvom. U mednu priču prvi je krenuo Ivanov otac. Nastavit će njegova djeca. Kneževići svoju budućnost jedino vide u pčelarstvu jer, iako još nismo kada je riječ o konzumiranju meda kao primjerice, susjedi u Bosni i Hercegovini, polako i mi mijenjamo navike, te med sve više uvodimo u prehranu. Navika polako raste, narod se polako navikava i polako sve više troši meda, tako da je i porasla potrošnja meda u Hrvatskoj. Što se tiče naše proizvodnje, datira od 74. godine kontinuirano, znači u obitelji. Do tada je imao od majke otac je držao pčele za sebe, za svoje potrebe, od oca brat, znači u obitelji je jako dugo godina. I mislim da je to jedan od vrlo važnih čimbenika da se opstane, jer mora obitelj biti uključena. Kod nas radimo svi, bavimo se samo pčelarstvom, cijela obitelj, tako da je sin sa svojom obiteljem već preuzeo veliki dio posao, kćer, zet, mislim ono, svi smo angažirani oko toga. Iako sve izgleda idilično, problemi pčelare ne zaobilaze. Pa najviše što nam smeta falsificirani med. Jako puno se meda falsificira, znači ima svakakvog meda na tržištu koji uopće ne udovoljava nikakvim pravilnikama, da nema znači nešto u nekim teglama gdje se prodaju na tržnicama nima od meda. Kako ga prepoznati? Jako teško. Tehnologija je toliko napredovala da jako dobro falsificiraju, jako ga je jako teško, bez analize jako teško ga otkriti. Može li se stati tome na kraju? Pa može, već sada se radi na projektu da pčelari imaju svoje teglice, baš posebno koji će samo pčelari moći kupiti, koji imaju med, određen broj staklenki, a i treba kupac kupovati kod svoga pčelara koji ima ispravnu etiketu, ispravno deklariran med sa brojem punionice, tako da zna od koga kupuje u biti.
Ono što ohrabruje, kaže šiškovački pčelar, jeste i podatak da je sve veći broj pčelara. To nadomješta i ukupnu proizvodnju koja je uslijed loših godina smanjena. Pad proizvodnje po samoj proizvodnoj košnici je pao malo zbog vremenskih neprilika, ali je se povećao broj pčelara. Mm-hmm. Tako da se opet tržište naše Hrvatsko zadovoljava i jedan višak ide za izvoz, uvijek se izvozi van, ali i za naše potrebe uvijek ostaje dosta meda. I po broju košnica, prosječno na jednog pčelara otpada 50, među prvima smo u Europskoj uniji. To mnogima još uvijek nije jasno da velika proizvodnja, izuzev malih hobista koji imaju manji broj košnica, oni imaju vremena za i druge stvari jer im je to kao hobi, a profesionalno se baviti s tim, znači 24 sata kroz cijelu godinu ima posla. Mm-hmm. Tako da uvijek vezan uz pčele i oko pčela, sada cijelu zimu mi imamo posla pripreme za proljeće, prodaja meda, odlaze po sajmovima, znači non stop. Kneževići drže, iako i sami svjesni da je to iznimno teško, da bi se i cijena među pčelarima trebala uskladiti. Sada po kvaliteti hrvatskog meda, domaćega našega meda, mislim da su cijene čak i preniske, ali to je zbog velikog broja pčelara, pa mnogi prodaju i ispod cijene samo da bi prodali, nemaju sređeno tržište i tako. Kako uskladiti cijenu? Jako teško, ne može se dogovoriti. Svako ima pravo da odredi svoju cijenu koliko misli da on vrijedi, ali mislim da je cijena niska. Pokrijete li se? Pa pokrijemo se, proizvodimo puno, onda se pokrije s tim. Kao što je naprijed navedeno, cijela obitelj Knežević živi od pčela i s pčelama. Adam je završio poljoprivredni fakultet. Nije ni trenutak pomislio da radi nešto drugo, niti da ide iz Slavonije. Najviše to što je tata dosta uložio u ovaj posao, dida. Prvo je dida to krenio i tata je nastavio, tako da ja... Ružno je sada to ostavim. Sve mi je gotovo i samo nastavljam. Koliko je posla? Posla je dosta. Tata je rekao 24 sata, a ja i više radim od toga. Europske fondove gledamo, to pratimo i... Mogu li se povlačiti? Kakva je situacija? Pa stalno gledamo i pokušavamo nešto povući. Kao za mlade, za mene. Što želite unaprijediti u proizvodnji? Pa najviše proizvodnju meda. Znači broj košnica još malo povećati, zaposliti nekog. Mm-hmm. Koliko sad imate košnica? Trenutno preko 530. Ali to je sve do proljeća. Mm-hmm. Ima juginuća još i... Ako bi povukli novce, koliko bi je, na koji broj košnica bi išli i što bi još eventualno možda od mehanizacije kupili? Pa više kontejnera, više pčela, košnica, pa preko 1000 razmišljamo. Cilj je zapravo širiti se i uvoditi novine u proizvodnju i biti konkurentan. Jer je to, drži šiškovačka pčelarska obitelj, jedina formula opstanka i uspješnosti. O novinama nisu htjeli govoriti jer kada sve završe i stave u funkciju, tek tada će ići s tim u javnost. Riječ je naime o projektu vezanom uz zdravlje. Toliko u ovom izdanju Zlatne doline, poljoprivredne teme. Na programu su sljedeći tjedan u isto vrijeme. Hvala za pozornost. Doviđenja.